Od 16. listopada uključi se u festival Prava djece na Vali na filmove. Filmski program i sve drugo što te zanima potraži na festivalpravadjece.com. Znam da ovako više ne može. Zašto sve ovo obožavam kada se družimo? Kad sam s tobom, osjećam se kao da smo pobjegli iz stvarnosti. Teško mi je skinuti pogled s tebe. Kad sam tužan, ti me utješiš. Kad bolje razmislim, naše druženje oduzima mi previše vremena. Vrijeme za spavanje, vrijeme za druženje s prijateljima, vrijeme za učenje. Da ti iskreno priznam, postao sam ovisan o tebi. Možda to nije dobro. Možda je bolje ovako. Valjda će biti prilike družiti se i s drugima. Vidjet ćemo. Hasta la vista, baby. Možemo mi to. Sad ćemo barem imati više vremena jedni za druge. Baš ovo je bio najgori dan u školskoj godini do sada. Bilo mi je predivno u ovoj novoj školi sve do danas. Anju, pa šta radiš? Krivo si napravila. Sada vidiš kako treba ići. Kao da su mi se vratili drugi i treći razred iz stare škole. Ne želim opet to iskusiti. Dobro, nastavi se raditi, Matilda. A ja ću tičati i sipati priče, rekla je Eva. Imala sam užasno problema sa disleksijom prva dva razreda. A ja ću čitati, pisati priče, rekla Eva. A ja ću tičati i sipati priče, rekla Eva. I onda me mama krenula voditi na puno tih vježbi i sve potpuno nestalo. A danas mi se sve odjednom vrati. Moram ti preko slova objasniti koja je šifra. Danas nas je profesor na hrvatskom rasporedio u grupe i dao nam neke zadatke. Tamo su vam pitanja na koje morate dati odgovor. I onda cijela grupa mora djelovati zajedno i na kraju ćete mi... Trebali smo riješiti neke zagonetke. No jedini način da ih riješimo je bilo da prevedemo glagoljicu u latinicu.
sva riješiti. Kada sam ja počela svrstavati ta glagoljična slova, odjednom kao da mi se disleksija vratila. No previše sam se sramila nikome reći. Sve je bilo u redu da grupa nije dobila zajedničku ocjenu. Šutila sam, no znala sam da se pokvarila ocjenu grupe. I znam da su drugi to dobro znali. Ajmo predstavnik druge grupe. Lucija, izvoli. Vidimo. Nije dobar četvrti, peti je dobar. Ha, trojka za cijelu grupu. Može više, kako tri od pet. Kako trojka? Pa, to je pet. Ne, molim, nema rasta na mjesto. Ali jesmo li mi rekli da grupa dobiva ovo? Ali sad ćemo mi ispomati, ili ne dobiti loši. Pa nije naš problem što ona ne zna slagat slova i sad smo mi zbog nje dobili tri, a ostali su svi dobili pet. Da, znači slaži tamo slova ko neki neandertalac. I stalno ih okreće, brate, da. Ja ću se tužit mami. Pa jara, Azrniku, fakat nije fair, zašto bi mi ona dobili tri kad smo se mi trudili? Nikola, koliko si ti dobio? Trojku. Kak trojku? Ajno. Brate, ti samo igraš igrice, baš tebe briga. Da, to je dosta moj hobi. Wow, hobi gledat na mobitel, tako kako i ja po cijele dane. Gledat ćeš mi sa cijelu kadere ovdje! Jesi ti dobro? Pa, da, okej sam. Kako, jučer sam ti poslala na večer 10 poruka, ni na jednu nisam odgovorila. Pa, učila sam. Je bilo nešto u školi? Pa, ne. Od kome što se priča u razredu da je tvoja grupa dobila 3 zbog toga? Pa, je. Bilo mi se to je moja krivica. Kako misliš da si ti kriva, zar nisi tijela raditi ili nešto? Pa, to je nešto o čemu ti još nisam pričala. Pa znaš da mi možeš reći, nikom neću reći. Pa, imam taj jedan problem. Imam disleksiju mnogo. Previše mi je nelagodno nikome reći jer sam mislila da je nestalo. Pa znaš što bi oni trebali zato? Da, ne znam ako bi im rekao. Pa trebalo bi im reći, bi ovako mislili da si smotana, a kad im kažeš onda će znati da nisi zapravo ti kriva. Da. E, imam ideju, zašto na YouTube kao što si oduvijek htjela napraviti? Da. Slušaj me sad, znači znam što ćemo napraviti. Pozdrav svima i dobrodošli u prvoj epizodu mog digitalnog dnevnika. Na ovom kanalu ću govoriti o svakodnevnim događajima i iskustvima koje se događaju u mom životu i u životu oko mene. Sada da ne dužim, ajmo na priču ovog videa. Da bi bolje razumijeli ovaj video, iskoristit ću jednu priču za primjer. Sada. Zamislite da hodate cestom i odjednom vidite jednog čovjeka kako se dera na svoje dijete kao huligan. Psuje, ružne riječi koristi i stvarno je žustar prema djetetu. Vi ste samo pomislili da je taj čovjek budala i da je prežustar, ali zapravo ne znate priču iza toga. Zapravo to dijete je išlo pretrčavati testu dok je išao auto i otac od djeteta se jako prepao i po čovjeka na djete ne ljutio se na djete pošto je djete moglo skoro umjeti. Jako je sličan princip situacije koja se meni dogodila u školi. Meni se u školi dogodilo da smo pod satom hrvatskog imali jedan zadatak gdje smo trebali glagoljična slova poredati, napraviti određene riječi. Imam jedan problem koji sam mislila da sam se riješila u trećem razredu, da se mi se vratilo kad smo mi to radili. I svi su samo mislili da sam ja glupa ili tupava zato što nisam to znala. Naravno, svima drugima su to rekli. I osuđivali su me po samo jednoj stvari, pa sam znali priču iza toga. Kao što je otac zapravo bio ljut na dijete što je on skoro skočilo ispred auta, ja zapravo imam disleksiju, koju ne mogu kontrolirati. Pa zato ne smijete osuđivati druge samo po nekoj maloj sitnici. Nikad ne znate što se zapravo događa u tuđem životu. Hvala što ste me saslušali i pogledali ovaj video. I nadam se da ćete pogledati i video koji ću napraviti sljedeći tjedan. Bok! Ja zapravo imam disleksiju, koju ne mogu... Šta je ta disleksija? Pa, to je kao neki problem kod čitanja kad ti se miješaju slova i riječi i tako. Sad bih kao da su imali Albert Einstein, Tom Holland i Prince Harry.
Stvarno, pa zašto se onda toga sramim? Pa čim je neko drugačije, djeca se rugaju. A da, istina. E, hajde, mi moramo na sad, zakasnit ćemo. Ajme, da, vidimo se. Sretno, bok. Meni se malo žao. Da, nismo je trebali tako tražati. Da, a da je napišemo poruku, da je se ispričamo. Može. Nadam se da će nam oprostiti. Da. Šta ti stalno na tom mobitelu? Igram video igrice. I šta ćeš ti sa tim igricama poslije škole? Baš. YouTuber. Postati YouTuber. To će ti kao puno para za nje. Znači, to je moj hobi. Tebi nema. Družba pere kvržice, samo lijepo neka ti bude istaknut i jače obojat. Što su svi bili složni i uspjeli su od mlina napraviti ljetovalište. Zadnju lektiru smo čitali Bum Tomicu i posudili smo ju u bibliobusu. Prije 15 godina imali smo situaciju da nam je puno učitelja razredne nastave iz područnih škola posuđivalo knjige sa našeg dječjeg odjela za potrebe nastave. Lektirna izdanja uglavnom, ali nešto za čitanje. Učitelji su to u torbama nosili, naravno, za svoju djecu. I pokazala se prilika da se ta služba oformi i da mi dođemo do njih. Do onda su samo velike knjižnice županijske imale bibliobuse, bilo ih je negdje desetak. Dakle, mi smo bili prvi i cijelih tih 15 godina smo bili jedina mala manja knjižnica, gradska knjižnica koja je imala tu službu. Tek od prošle godine su se počele formirati nove službe. Isto tako sa tim manjim vozilima, jer se pokazalo da su manja vozila puno ekonomičnija. Sa jednim djelatnikom obuhvaćamo cijelu službu, dakle i vožnju, on je i vozač, naš djelatnik je i vozač i knjižničar. U bibliobusu sam od 2009. godine, mislim da je to bilo 26.2. Tad smo krenuli, iz Vojakovačkog Osijeka smo krenuli. Do tad nisam imao pojma uopće što je bibliobus, mada sam bio u Zagrebu 8 godina, ali nikad nisam vidio zagrebački bibliobus, niti koprivnički, nijedan bibliobus u Hrvatskoj nisam vidio, tako da u stvari nisam ni znao koji je dio i koji je opseg tog posla. Znači, moj zadaci što se tiče bibliobusa, to znači komplet održavanje bibliobusa, od odlaska na tehnički i svakodnevno kod čišćenja i uređenja, ili već po nekakvi sitni popravci. Znači, moram zamatati knjige, ja ih sam znači, uređujem, popravljam, otpis isto radim većinu sam. U prošloj godini bibliobusna služba je imala skoro 1000 korisnika. Imamo jedno povećanje broja korisnika zahvaljujući novo otvorenim stajalištima kod dječjih vrtića. I na taj način potičemo čitanje od najranije dobi. To je kamion u kojem su knjige i onda se posuđivaju jedno po jedno. Kako se ovo, ja sam se izadabrao. Izadabrao. Kaj si našao? Izabrao. Svi ti se rešavaju zmaja. Izadabrao. Tu ovo. Koliko melon. Pa to je za male bebe, nije? Je to za male bebe. Ali ovi vole povrće. Jel ti jereš vama povrće? Evo nakon. Stvari, ja ne mogu krenuti
prije nego složim knjige na svoje mjesto, jer inače mi završe po podu, ako mi ostanu tam na radnom pultu, onda mi završe na vjetrenom staklu, tako da moram uvijek knjige pospremiti prije nego krenem na sljedeće stajalište. Dok sam još proučavao teren, jedan sam išao prečicom jednom između dva sela, a to je vrlo uska cesta, asfaltirana je, ali vrlo uska, i na jedan put sam ispred sebe vidio kola sa stajskim gnojom. I ono, počeo sam naglo kočit i još sam ono čuo valjda kako su se knjige valjda nabile, još jedan trzaj, ovi su se poskakali sa kola. Ja sam doslovno stao nekakvih 10 cm od prednjeg dijela kombija, znači gnoj je ostao u kolima, ljudi su poskakali sa kola, a ja sam, velim, stao i izašao van, oni su se ispričavali, ali rekli su da oni obično tu ne idu nikakvi auti, pa su si tak stali na sred ceste. Pa ovaj posao me veseli zato što nijedan dan nije isti doslovno i ne može se uopće usporediti sa poslom u knjižnici. Ovo je puno, puno dinamičnije i dok ne radiš, u stvari radiš, moraš voziti od stajališta do stajališta. I stvarno nailazi se na razno razne situacije koje se ne mogu uopće usporediti sa radom u knjižnici. Ovdje svi znaju koji su mi korisnici da nije tišina, ovdje ne idemo š, nego da pače, mogu se malo i njihati u bibliobusu i puno pitanja i svega, uvijek je to nekak, zabavnije je puno, nekad ja pustim i glazbu na dok je neka pjesma i tako da onda djeca su vrlo, vrlo sretna i vrlo se rado vraćaju u bibliobus. Znači imamo telegarske basne. Male priče, veli, i životinsko recimo. Ja imam kombinaciju i onda uvijek nešto, ovaj, i prvi i četvrti razred. I onda nam je teško, znači ili bi iz matične škole morali nositi ovako. Kroz dva tjedna mi obavimo lektiru, vratimo za dva tjedna. Malo se znalazimo jer se ovaj, knjige posude i posuđuju po drugim školama, ali nam jako dobro dođe. Tako da čitamo, klinci su oduševljeni i posuđuju si ovako slikovnice i izvan lektire i knjige, tako da je nam jako dobro dođe. Pa danas su ravno posudili sigurno preko 50 knjiga, a još su 40 vratili, ako ne više. Znači, većinom su to djeca, korisnici bibliobusa, imam 10% odraslih korisnika koji čitaju velim, 2-5 knjiga u tih nekakvih 14 dana. Da, jedna od isto korisnica koja puno čita je gospođa Ivka Lugarec, koja je ovdje baš izravna. Ona je isto pročitala evo, preko 1100 knjiga. Prije je bila član gradske knjižnice, dok je išla na posao knjižnice i sad kak je otišla u mirovinu, sad dolazi ovdje i svaki dva tjedna dolazi isto. Nekad mi po ljetu dođe i za onim cijelim kovčegom pa si otpelja doma knjige da ne mora nositi tak daleko. Gospodin Igor je osoba koju jednostavno morate voljeti. Mogu se sjetiti jednom, ne znam šta je bilo, nisam stigla taj dan i on je došao. Tu je stao na mojem dvorištu, pred ulazom potrubio je, došao sam vam dovesti knjige, mislim. To samo možete od dobre osobe očekivati. Nama se vrlo često javljaju korisnici, pogotovo iz ovih manjih ruralnih mjesta, jer su prezadovoljni što mogu koristiti ovu uslugu. Dakle, njima knjiga dolazi na kućni prag. Da, nekim korisnicima odlazim doslovno do kuće, budući da je kombi mali pa se može doslovno upeljati u njihovo dvorište i dok oni nisu kod kuće ja im ostavim knjige, uzmem njihove ako mi ostave, ako ne produžim im i na taj način to funkcionira super. Thank you.
Prvo sam gledala na mobitelu kak vježbaju i idu na natjecanja. Onda sam odlučila da bi ja to htjela trenirati i mama i tada su me dali. I kako naši mobitel sve prisluškuju, tak je meni došlo da u Varaždinu bude ljetni kamp ritmičke gimnastike i mi smo odlučili neko ona ide na taj ritmički kamp da vidi koja je to. I ona se tu zaljubila, ona odlučila da je to to, da bude ona tu krenula. I prvo je to bilo ono, dva put na tjedan, 45 minuta, ajde može. Onda je trenerica rekla da je dobra, da ide, da je jako savitljiva i da li bi ona trenirala više. Pa smo opet malo razmatrali da li bi, ne bi, pošto ipak to Varaždin svaki dan vožnja i tam i natrag. Ali smo na kraju odlučili da ide, nek trenira, nek proba. I trenirala je možda nekih 6 mjeseci, onda tak selekcijski samo vježbala. Onda je krenula sa pripremama za natjecanje, sa vježbom, dobila je vježbu, morali smo šivati kostim i krenula je na natjecanje. Završim s poslom, dolazim doma, pokupim ju i vozim ju na trening. Znači iz Čakovca vozim u Varaždin, vraćam se doma jer je trening traje 3 sata, nekad 4 dok je ujutro. Znači sestra je od nedavno, od nekih... Od 9. mjeseca. Da, s početkom školske godine je izražila želju da bi ona išla. Tak da sad nekad i po dva put idemo relacija Čakovec-Varaždin. Muhara, muhara, u šumici stoji. Marljivo točkice, naše širu broj. Ovo je panše, ovo je panše gaoče. Pa ja mogu panše gaoče ni. Da. Ovo je, na primjer, zatijaška. I ovo je špaga, ali ma malo zeba jer sam u tlapalicama. Broj. Zato molim, ne dirajte haljenicu moju, najnoviji model po jesenskom kroju. Ja imam svoj squishmallow. Ovo mi je najdraži. I najveći. A moje sestri je... Očito ovaj mobitel. Naprimjer, Chanel. To je Chanel, a to je... Mačkica. Ovo je... To je bočna ravnoteža. A ovo? A za sve ravnoteže ima jedan okret. Na primjer, za tijašku ima za tijaška okret. Zatko me poznaje sa sličica iz knjiga. A što nisam jestila, nije moja briga. Ali Jana ne zna. Ja sam Rea Strnat, trenerica samo u gimnastičkom klubu Vindija u sekciji ritmičke gimnastike. Jana je počela trenirati u ljeti 2021. godine, a prvo natjecanje je imala 2023. godine. Mislim da se djevojčice zaljube u šljokice. Zato ih mi uzimamo jer su gipke, ali ja mislim da one dolaze zbog šljokica. Ja sam došla zbog šljokica. Pa ritmička gimnastika je jako kompleksan sport jer se sastoji i od svih pokreta tijelom i treba imati jako razvijene motoričke sposobnosti za rekvizit. Treniramo svaki dan po 4 ili 5 sati, zato nam zagrijavanje traje po 2,5 sata do 3. No, pa dobro, pa deneš boju, moraš dete. Brava, Jana. Tu je moj tata, Mihael, tu je moja sestra, Sofija, tu je moja pravaka, Ana, tu je moj pradeda, Joža, tu sam ja, Jana,
To je moja mama Dora, to je moja baka Željka i to je moj deda Slobodan. Prekrasan. I srce nek tvoje zna da volim te ja. Znači, mi smo četiri generacije tu žena, ali dosta ovisimo jedni od drugima, pogotovo oko tih treninga, kuhanja, baka, prabaka, moja baka, najčešće skuha ručak. Ja se ti, ja sam pak ja. Čekaj, ja moram kaj. Zutu. Moja uloga je da na telefon pitam ujutro kaj ja danas trebam, kakav je plan i da čujem koga vozim, kam vozim, koga pazim, zakaj pazim i kaj se priprema i kaj se ne priprema. Pa kak plove stalno mečete, pa ja a kad sam plove imamo, tako su mišali karte. A ja samo pitam ko kam ide i ko kaj dela i ko kaj treba. I kad ko došao. Kad ko kaj došao i ko mu kaj jel. Dobila na Aura kupu u Zagrebu, ovu na državnom za grupne vježbe, a ovu sam dobila na u Virovitici. Pa kad vidimo da Jana uživa, kad ono, nije bitno da li kao svoji, nego kad ona se igra s curicama, tamo uživa, pleše, kad njoj je to zadovoljstvo i onda je to dovoljno. Sljedeća nastupa, Kapustić Jana, a neka se pripremiš. Ajmo Jana!
svoj put, svaki dan je novi san, nikad dosadan. Matematika i glazbeni, najdraži su nam predmeti. Naučili smo plivati, počeli smo svirati, glagoli pridjevi, što se radi, kakav si. U školi smo do tri, govore na svi, moraš puno učiti, manje družiti, više slušati. Nema spavanja na satu, vani bitke dvatu. Psi se valja u blatu, nismo na prvom katu, ali zato snimamo, pjevamo, repamo, plešemo, čitamo, kuhamo, uživamo. Došli u treći raz, svi se držimo od dogovora, cijeli razred u žur, svakog na svoj put, svaki dan je novi san, nikad do sada. Došli u treći raz, svi se držimo od dogovora, cijeli razred u žur, svakog na svoj put, svaki dan je novi san, nikad do sada. Kamera ide. Naš svemir nastao je velikim praskom prije 13,8 milijardi godina. U tom trenutku nastao je prostor, vrijeme, svjetlost i materija. Pa krenimo od svjetlosti. Brzina svjetlosti je 300 tisuća km u sekundi. Pa recimo da je za put od Sunca do Zemlje treba 8 minuta. Ako sam mislila je to sporo, u krivu ste, jer 7 puta u sekundi prođe oko Zemlje. Pa sad mislite da sjedite vani. 7 puta bi mu svjetlost prešla preko glave, a za to vrijeme bi obišla cijelu Zemlju 7 puta. Ako ste mislili da je to brzo, u krivu ste, jer da dođe do prve najbliže zvijezde Suncu, koja je Alfa Centauri, treba joj 4,3 svjetlosne godine. Ako ste mislili da je to sporo, ponovno ste u krivu, jer najbliže letjelice koju je čovjek izmislio trebalo bi za isti put 16 749 704 godine. E to je sporo! Za ilustraciju da smo uhvatili zadnjeg živog neandertalca koji je izumro prije 40 tisuća godina i stavili ga u tu letjelicu, on bi prešao put kao svjetlost u prva 4 dana. Malo više. A to je 0,25% puta. Otprilike tu negdje. To je što se tiče svjetla. Što se tiče vremena. Da smo u stanju napraviti letjelicu koja se kreće brzinom svjetla, da je gledamo sa Zemlje, ona bi naravno prešla put 4,3 godine. Ali, da smo mi u letjelici, njoj bi za put trebala 22 dana. Kako to znamo? Izračunan je naš stariji brat Borna po ovoj formuli. To nije ide akcija! Ček. To nije ide akcija. Materija. Pretpostavimo da je ovo ukupna masa Sunčeva sustava. Odlovit ćemo 0,14%. Ovo je masa Sunca... Ne gledaj u objektiv malo! Ovo je masa Sunca i iznosi 99,86%. Ovo što nam je preostalo je ukupna masa svih planeta. I od toga ćemo odlomiti 71%, što odgovara masi Jupitera. Ivor, ti si isto sve to tamo zbrljavio. Pomiješao si sve planete, komete, meteorite, šta? Šuti. Ti šuti. Prosti. Ovo je ukupna masa svih planeta, satelita i meteora. Tu unutra je i naša Zemlja. Kad smo već kod masi, spomenimo da bi nam za onu našu raketu, koju smo brzali skoro do brzine svjetlosti, bilo potrebno energije koju bismo dobili pretvaranjem ukupne mase nama vidljivog svemira u energiju. Lutica.
To nije reakcija. Objasnili su vam svjetlost, vrijeme i materiju, pa pređemo na prostor. Da bismo izmjerili prostor u svemiru, ne možemo koristiti naše mjerne jedinice koje mi koristimo, kao što su metar i kilometar, nego ćemo kao mjernu jedinicu koristiti svjetlosnu godinu. Za oni koji teže shvaćaju, svjetlosna godina je put koji svjetlost prevali u godinu dana. Recimo samo da širina Mliječne staze iznosi 100.000 svjetlosnih godina, a do nama najbliže galaksije, Andromede, potrebne su čak 2,5 milijuna godina. Ako vas zanima koliko je to u metrima i kilometrima, izračunajte si sami. No, to nije kraj čuda, jer na Uranu i Saturnu padaju kiše dijamanata. Znanstvenici čak tvrde da u tim uvjetima, na tim planetima, dijamanti mogu biti veličine sante leda. Puno smo naučili snimajući ovaj film, a nadam se da ste vi gledajući ga. U svemiru se krije još puno nevjerojatnih čuda, a ako vas zanima još, potrudite se sami. Heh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